U 34. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović odgovara na dva česta pitanja roditelja. Koliko vremena je potrebno da dete mentalno ojača i posle koliko sesija su vidljivi prvi rezultati? Anđela Vidović, pregled nedelje, domaći turniri. Kratak razgovor sa jednom od najboljih teniserki Evrope do 16 godina, Fatmom Idrizović. Kratak razgovor sa prvakom Srbije do 16 godina, Lukom Jovanovićem. Pregled nedelje, međunarodni turniri. Često pitanje od strane roditelja jeste koliko vremena je potrebno da dete mentalno ojača. Odgovor na to pitanje jeste da je to individualna stvar i da zavisi od igrača do igrača, odnosno od igračice do igračice. Zavisi i od toga sa koliko godine su krenuli sa mentalnim pripremama, sa mentalnim treninzima. Bolji je period pre puberteta, lakše mogu da se sprovedu i uvedu nove rutine, nove navike, da se odrade razne mentalne veštine kod pripreme raznih udaraca, vizualizacija. Znači, lakše mogu da se sprovedu u delo svi ti koraci da igrač potpuno spremno mentalno uđe u meč. Već kada je ušao u pubertet ili kada je izašao iz puberteta, naravno da je moguće uraditi, ali taj period mentalnog ojačavanja duže traje, znači potrebno je duže vremena, zato što ima više nagomilanog negativnog mentalnog sadržaja, više nervoze, više iskustva, više stresa, veći pritisak, veća krivica, i tako dalje, i tako dalje. Pa moramo prvo da otklonimo to nešto loše da bismo mogli da uvedemo nove navike, nove rutine. Takođe, evo da vam kažem u praksi, kada se vide neki rezultati mentalne stabilnosti, odnosno da su ti mentalni treninzi zaista delotvorni, to se može desiti odmah posle prve sesije. Znači, zaista mi se desi da roditelji nakon prve sesije zovu i ono kao wow, odigrala je meč, odigrala je turnir, zaista savršeno i tako dalje. Nekad se rezultati mogu videti, odnosno vidljivi su posle tri sesije, posle mesec, dva, tri meseca. Znači, zaista je individualna stvar, ali imajte na umu da je mentalna priprema tenisera sastavni deo uopšte napredovanja igre, samog procesa treniranja. Znači, sastavni deo trenažnog procesa jeste i mentalna priprema tenisera i ona treba biti kontinualna, u kontinuitetu od početka nekog takmičarskog perioda pa do kraja takmičarske karijere tenisera, odnosno teniserke. Anđela Vidović i Kristjan Juhat su pobednici dvoranskog prvenstva Srbije do 18 godina u TK Spartak u Subotici. Finalisti su Teodora Vujčić i Dušan Bradović. Aleksandar Daskalovic je osvojio OP Sombora prve kategorije do 14 godina u TK Orange, a drugi je Todor Vukomanović. Katarina Milošević i Jovan Bjelobrk su pobednici zimskog prvenstva Vojvodine do 12 godina u TK Mladost u Pančevu. Dunja Kulpinac i Aleksa Mirkovic su osvojili drugo mesto. Miloš Mandić je osvojio OP Beograda do 12 godina u TK Privilege, a drugi je Aleksa Oparnica. Maša Tanasković je pobednica OP Beograda do 12 godina u TK Ušće, druga je Iva Veljić. Ena Baltić je pobednica OP Beograda do 16 godina u TK Haron, dok je finalistkinja Jovana Grujić. Aleksa Gajić je bio najbolji na OP Beograda do 16 godina u OTK Beograd, a drugi je Muhamed Ademović. Dragica Stevanović i Relja Hubert su osvojili OP Beograda do 10 godina na radastog nivou u TK Topaku. Imam baš puno osvojenih turnira prošle godine. Osvojila sam dve prve kategorije do 16 godina. Osvojila sam oko 5-6 turnira. A to je sad Tennis Europe govoriš? Da, Tennis Europe samo. Dobro, dobro. Nekoliko dubova, tako da sam osvojila tri državna. Zimsko. To ono do 14 u Kruševcu. Da, zimsko državno 14. Krajem 2017. u stvari, da. Da, 2018. I osvojila sam državno letnje do 14. do 16. Da, i sad si bila treća do 16. Da, zimsko. I osvojila sam tvoj najvažniji turnir Masters. Jeste, to je stvarno, svi smo ponosni kako si to odigrala. I eto, to je stvarno godina i snova. Si se nadala baš, nisi smela baš toliko da očekuje. Pa, koliko sam trenirala i očekivala sam to, ali ipak baš uspešna godina. Žalim za tarbom, nisam bila u formi i baš žalim za tarbom. A to je bio, da, negde kraj januara prošle godine, je li tako? Da, tenis treniram sa Rejhanom Gicićem, kondiciju treniram sa Rifetom Ahmetovićem. Ujutru radim 2 sata tenisa, pa izmeđivam kondiciju i onda 2 sata tenisa. Nekad ne imam kondiciju, nekad imam, ali tako inače organizovan dan. Dobro, što se tiče škole, kako si organizovala? Pa, uglavnom dolazim na neke ispite. Kao ono vanredno? Da, vanredno. Idem u normalnu školu, ali vanredno dolazim, na primjer, na mesec dana radim neke ispite. Jel imaju razumevanje? Da, baš imaju razumevanje što se tiče toga. Ana Ivanović i Novak Đoković, naravno da su iz Srbije, a i sviđa mi se njihove stilove igre. A recimo neka aktualna tenisirka da ova Saka, da li ti se dopada kako igra? Ne. Znači navijala se za Kvitova? Da. Dobro. Imao sam par uspešnih dublova. 3 ili 4 osvojena, jedno finale na prvoj kategoriji i imao sam polufinale. To je sve Tennis Europe, ili tako? Sve Tennis Europe, da. Imao sam polufinale evropskog u singlu, to sam pratio zbog povrede kuka i osvojio sam 2 državna do 14. Pa ja se zanimljivo kada vas ima više na terenu, tako da ona svakom turniru se prijavi. A da izlaziš na mrežu i to, ne plašiš se? Pa ne, uvek ono. Praktikujem to. Ma da, vidio sam i na dvoranskom igraš, mislim uglavnom sa osnovnom linije, ali... Jeste, izađem par puta. Vežbaš, da. Dobro, ja sam gledao možda pri kraju, kad u prvim kolima si verovatno više izlazio. Pa ima, na primjer, ova evropsko, to sam morao da predam zbog povrede kuka. Finale bi bilo... Polufinale, prvi set protiv ovog Francuza, 2-0 je bilo za mene i onda sam se povredio i posle u drugom setu sam morao da predam. Tako, jedino je to. To je na obalu, tamo u Francuskoj, blizu Nice. To je jug. Jeste, na jugu. Na 15 km od Kana, tamo imam trenera. Jednog zove se Olivier. Trenirao je Danila Petrovića iz Srbije našeg, Martona Fućevića, predstavio sam 2015. Znači, uslovi su dobri. Ja sam video na društvenim mrežama da si bio i u Akademiji Muratoglu. Jeste, mesec i po dana tamo sam bio, radio. I kako izgleda uopšte u kampu, recimo, taj tvoj neki radni dan? Pa naporno, imate oko 6 sati treninga ukupno, 2 sata ujutru tenis, posle odmor za ručak, posle imate kondiciju sat vremena i posle 3 sata opet tenis. Muška reprezentacija Srbije do 16 godina osvojila je titulu na kvalifikacijanom turniru u Varni i to bez izgubljenog meča, savladavši domaćina Bugarsku 3-0. Devojke su osvojile drugo mesto na kvalifikacijanom turniru u Portugalu, izgubivši od Italije 1-2. Jedni i drugi su se plasirali na finalni turnir. Devojčice do 14 godina su u Plovdivu osvojile drugo mesto u kvalifikacijama, izgubivši od Rumunije 1-2. Dečaci su u utešnom turniru pobedili Tursku 2-1. Lola Radivojević je osvojila drugo mesto na utešnom turniru Le Petit As u Tarbu, dok je Branko Đurić došao do trećeg kola.